dobrodošli na premijernu izvedbu kultne predstave Mire Gavrana, Kraljevi i konjušari, u izvedbi dramske sekcije Kulturno-informativnog centra, čiju režiju potpisuju profesorice Zdenka Crno i Ivana Krišto. Ovu predstavu su omogućili projekt Vlade Nikojevića i Branimira Nećimovića, na osnovi kojeg je dramska sekcija dobila sredstva od organizacije SKL. Kulturno-informativni centar, Tomislavgrad, općina Tomislavgrad, Frizerski salon Zdravka i Intermezzo bar. Scenu je osmislio akademski kipar i profesor Ilija Skočibušić, te je izradio zajedno sa glumcima Ilijom Jurčanićem, Branimirom Nećimovićem, Vladom Nikojevićem, Joskom Protuđerom i Ines Krakan. Radnja drame zbiva se u mračnom razdoblju ranog 10. stoljeća. Vremena su teška, zemlja izmorena, sušama i glađu, a kraj maru neodlučan. Bezvoljni kraj umoran od vladanja kraljevstvo, koje je osnovao, samo gleda kako se sve raspada. Dvorski savjetnik Grgur kralja potiče na rat protiv Mađarske kako bi napunio riznice i hambare. Golubica s bodežom znači samobojstvo, vojska znači rat, a grob znači grob. Glupost! Nije glupost, nego budućnost. Po svemu sudeći u bliskoj budućnosti čeka me rat, a posle rata samobojstvo. Jedino me može spasiti da u sljedećoj snu golubici iz kljuna ispane bodeža, ili da vojnicima pjeta bez lijevoga krila sjedi na oko. Kako je smiješno biti kraljica, a nemati novaca ni za malo bolju haljinu? Mi smo najbjedniji dvor u Europi i svirače ne držimo. Zar da pjevamo i sviramo dok cijeli narod gladuje? Dok ti nosiš raskošnu odjeću, dok moji podanici spavaju u sjenu bez pokrivača i hodaju bosi po snijegu. Ja sam pozitivan kralj. Ja volim svoj narod. Dvor mora. Prema njegovu se bogatstvu mjeri kraljeva snaga. Dvorski sjaj ne trebamo za sebe, nego za druge. Ja sam zločesta i negativna kraljica. Blagajna je prazna, ma dvije godine zaredom ništa nije rodila. I u drugim je kraljevstvima znalo biti suše i nerodnih godina, pa ih to nije uzdrmalo. Da si ti malo sposobniji, ne bismo bili tu gdje jesmo. Opet počinješ sa svojim protivom. Pusti me na miru da se odmorim od svega. Da si mene slušao, do ovoga ne bi došlo i ne bismo se bojali za sutrašnji dan. Ti uvijek sve znaš bolje nego ja. Da si bio čvrst, odlučan, brz i manje milosti, sve bi bilo drugačije. Krajnje je vrijeme da nešto učiniš. Svi se pitaju što će doći sutra. A sutra će se brinuti samo za sebe. Učini nešto! Pa s kime? Osim toga moje odluke mogu stvari i pogoršati, a ne samo popraviti. Kad čovjek tone u živi pjesak, svaki pokret samo pogoršava stvar i sve se brže približava njima. Najbolje ostati mira i čekati. Ma ne čekaš ti da se stvari urede zato što je to tvoja, recimo, životna filozofija, nego zato što si umoran i nesposoban. Da, umoran sam. Imam išijas, migrenu i visoki tlak. Dok naše jadno kraljevstvo tone, kralja na mišljenje golje ima. Uradi nešto, svi znaju reći, u mjestu nepomično sjedeći. Sve ide dobro kad ti mirno gledaš! Čeri moja, kakva je to knjiga u tvojim rukama? Pjesme, oče, samo pjesme. A o čemu govori te tvoje pjesme? O ljubav. Mora da su jako tužne. Jesu. A zašto ne čitaš nešto veselije što bi te usrećilo? Tužne knjige ostavi za stare dane. Ali ja ih volim čitati. Njima se ne govori o Bizantu, ni o politici, ni o čemu što se tada s majkom razgovarao. Govori
sa glupostima koje nisu za tebe, jer si još dijete. Nema ništa perverznije od poezije. Ona je dobro dijete, samo se boji da je čitanje izvor njene tuge. Tužan sam samo kad nemam što čitati. Zato mama da pošeljete nekoga da mi ispitali da se još knjiga. Poslaću još danas. Gospode Bože, spasi nas od našega naroda. Što je sin? Što je bilo? Još ne mogu doći do dala i... Što se dogodilo? Dogodilo se to da čovjek više sa svojom zaručnicom ni na jahanje ne može po ovoj ludoj zemlji. Saberite se, recite već jednom što je bilo. Odjahali smo sve do bijelih stijena i kad smo na povratku prolazili pokraj sela gdje iznikao povijedni hrast, ugledali smo kako prema nama trči hrpa seljaka u dronjcima. Prvi mah smo mislili da žele vidjeti gospodu s dvora, ali kad se približili, shvatili smo da u rukama nose vile, toljage i sjekire. Htjeli su nas ubiti. Bili smo toliko prestravljeni da nismo znali da treba bježati. Sreću, konji su namirisali opasnost i dali se u galop. Bilo je strašno, tako su brzo trčali da je to nevjerojatno. Kamenje su bacali na nas. To je napad na državu. Ma narod je htio pojesti konja. A ne stražnicu kraljeva sina, to mi je cijela istina. Betražite od ovog zbivanja znakove političkog čina. Rekla sam vam da se ne udaljujete od dvora. Ama, ne možemo cijelo vrijeme sjediti zatvoreni u četiri zida. Iako se nas dvoje vrlo lijepo provodimo zatvoreni u četiri zida. Što na ovo kažeš, Marune? Šta? Jednom će nas taj zabora glave stajati. Marune, moramo nešto učiniti odmah. Nema mnogo vremena. Lako je reći, moramo nešto učiniti. Slušaj, sve mu kriva. Ma seoski knjeza se osili. Krajane se na sve strane. Oni čije je posao hvatanje lopova, potkupljeni su. A nije samo suša kriva što sedi u provalu. Ako sljedeće gljeta dobro rodi, sve će biti u redu. Ako, narod već razdražljiv. Vidio što je bilo neki dan. Malo je nedostalo se tvoj sin i mojak čiji ne vrate iz jahanja. To je samo incident koji treba zaboraviti. A ne, ništa ne treba zaboraviti. Poslao sam mater dvanika da kazni te izgledali. Zašto? Zato da im tu opet ne padne na pamet. Zašto me nisi pitao? A mislio se da se to podrazumijeva. Uostalom rekao za vojne posle prepuštaš meni. Zašto, Grgure? Pa time se ništa neće popraviti. O cijeloj akciji neprijatelja osjećena 36 ruku, 18 nogu, rasparano 30 trbuha, osjećena 160 trbara. A svemu tome ja sam idejni začnik i praktični alzator. Iz čega proizvodat ću ovom komadu ja, bit negativni lijec. Bolje ospušavati kraljevstvo. Primorsko župi bježe u brdo. Pljačkaju trgovci i pastire. Previše smo novca davali za vojsku. Vojska je ispraznila našu blagajnu. A prigovaraš mi sa te ja zadnjih godina govarao smo veće vojni izdaci. No ne prigovaram tebi, prigovaram sebi. Zajedno smo odlučivali. Ne, ja svoj dio krinja stavljam u zemlju uzmam na sebi. Ako je to krinja, samo ti kaže. O zavu se radi, a ne o krinji. Jer to što imamo dobro naoružanu vojsku, to je sve naša sigurnost i spas. Država koja ima dobru vojsku, lakše doći i do zlata, i do žita, i do stotke. O čemu to govoriš? Kako to vojnik može nahraniti seljaka? Marune, mi moramo rat. Hoćeš reći u pljačku? Ne, ne gurat, to nam jedini izlaz. U Mađarskoj je prošle godine dobro rodilo, a on naš uhoda zna da stanje njihove vojci nije u redu. Pljačka ne dolazi u obzir. Ma upravo sam ti rekao da sve naše sigurno spas vojci. Već za dva mjeseca ista vojska će postati naš najveći problem. Nestalo je novac za prostitutke, nestalo je vojničkog graha. On nema više novaca na hranu. A gladan vojnik je 10 puta opasnije od glavnog seljaka. Ja sam se dosta naratovao u svom životu. Ma ne želim više ratovati. Ma nismo opažali da biram ono što želimo. Mi moramo u taj rat. Mađari nam je sam Bog poslao. Mi imamo mnogo žita i nespremno vojsko. Ne smijemo privati. Grgure, ti si moj savjet. Prvi čovjek u zemlji poslije mene. Od tebe ne tražim da mi pričaš o ratu. Ja te pitam samo jedno. Kako nahraniti narod? Mržnjom prema Mađarima. A, gorka je to hrana. A ti im onda daj slađu. Pričat ćemo kako je u Mađarskoj žito roklo.
Kako djeca u igri ne prve kolača odbata nego odroša. I naš narod će pobijeti. Oglodniji su uvijek pobjeđivali. Ne želim ići u rat. Tu mi se gradi. Budi strpljiv, brdule. Doći će bolja vremena. Neće doći sad. Slutim. Vrlo mudre stvari zbori. Dva čovjeka izlažu iz sranje govori. Onaj što odluku nosi se koleba, dok onaj drugi zna što činiti treba. E, kad bi, ne do Bog, sam na mjestu kralja bio. Prije svake riječi, dobro bih razmislio. Bog, kad Jaša treba staviti na lomač. Obavljajući glupe državne poslove. Jedino što želim si ti i to su konji. I želim imati dovoljno vremena da vas jašem svaki dan. Poslovi moga oca su smrtno dosadni. Zar da ga ubijam i da tu dosadu sebi na leđa natovarim? Neće moći dugo moći ovako. Što me briga? Nisam ja taj koji svijet treba mijenjati. Valjda će se sve samo od sebe srediti. Ništa se samo od sebe ne sredi. A plaši me i to što moj otac u zadnje vrijeme stvari sve više uzima u svoje ruke. I njega se moramo čuvati. I njemu kruna miriše. Iako ne znam možemo li se izvući svega ovoga. Brodveć to ne, kažem ti samo što se nismo udavili. Ako je tako, spašavajmo se. Ne postoji način. Pokupimo zlato iz državne blagajne i bježimo iz ove truleži. Bježimo u neku zemlju gdje ćemo svakoga dana moći spokojno jahati i voljeti se. Kasno si se sjetio, blagajna je prazna i zadnji zlatnik je otišao za vojsku. Ne znam ni jedan strani jezik, pa i strah me da bi nas u tuđini brzo opljačkali i činili prosjacima. Bolje je tamo prosjak nego ovdje mrtvi kraljević. Bježimo, bježimo još danas. A nikamo nećemo ići, jer ako odemo nikad od tebe kralja, a od mene kraljice. I tako su nam mali izbori. Vrijedi pokušat. Zašto stalo čitaš te glupe knjige? Ali, ova je jako zanimljiva. Govori o nekom plemenitom kraljeviću koji se bori za svoju dragu. Ona je nevina, jedva čeka da se udaje gore. Ako želiš, mogu ti pročitati to. Ne, hvala. Nije mi do praznih riječi. Uvijek sam se čudila ljudima koji su pola života provodili buneći u te listove. Dok im tek na 2 metra od njih tekao pravi život. A oni se opet čude vama, zato što vas se pruži tam. Najde. Brakom se može zvati život onoga, to ne znači. A šta bi ja da znam čitati? Pa ja sam žena, a ne svećenik. Meni knjige ne trebaju. Ja i bez njih znam živjeti. Možda i bolje od onih koji se razumiju u pismu. Pa, ako želiš, mogu te ja naučiti čitati knjige. A ti ako želiš, mogu te naučiti živjeti. Pa zašto se odmah vrijeđaš? Nisam mislila ništa loše. Ne pomaži nikada onome, to ne traži da mu se pomogi. Jer taj, dobro je namjeri tvojoj i da će podlosti u duši svoju. Ti misliš da sam ja manje vrijedna od tebe samo zato što se nisam rodila na dvoru, u čipkama, u zlatom i sretanoj koljevici? Ja to nikada nisam rekla. Ja te volim kao svoj najbolji prijatelj. Ne rasmijavaj. Da se zaveću u Mađarska sela da ih palim.
Marlon ne želi krenuti na Mađare, ali kad izdajani Mađari krenu na nas, morat će se boriti. Nije li bolje da ga ubijemo, da sve uzmeš u svoju ruku? Nemam više strpljenja. Želim tebe i želim miru u Božem. Ako me voliš dušo, ubij ga, ubij ga, ubij ga! Ubij ga dobro, temeljiti. Ne, iz njegovih ruku ne želim ovakvu zemlju. Pobjedimo li, otrovat ću. Izgubimo li, još ću lakše doći na njegovo mjesto. A onda se moramo boriti za goli osobe. Na kraju, ma što bilo, izići kao pobjednik. Jer mi ti daješ snagu. Boreći se kraljevstvo, borim se za tebe. Želim da sve što prije prođe. Da se probudimo iz ovog mračnog staja jednog pokraj drugoga i da se nikada ne rastaje. Moramo požuriti dok nas klimakterije prega. Još malo i sve se tako dogoditi. Volio je posta kraja dok je moj otac živ. Da vidi kako je njegov sin došao do njega. To mu starost to je se ovo. Eh, tako, tako. Stigao tamo gdje ne treba do. Opet njuškaš po dvoru. Pa znamo, ne ostaviš mi se svoje njuške. E, bojim se ja više i toga, jer se dobro čuvam od Boga. Još kad ti bez interesa svoga, interes moj stanu u mrčvina i dobro hranu. Ali, budi se spavati! A vaš usinu laku noć, mogu da govorim, moj papu! Sam stvorio ovo kraljevstvo. Zašto dopuštaš da ti se raspada? A ja šuti, ne odgovaram. Ljudi traže od mene ono što sami nisu sposobni dati. I što bi sami trebali. Sve više je onih koji me mrze. A ja sam postao neosjetljiv i na mržnju i na ljubav. Možda se to polako pozdravljam ovaj svijet i ja. Polako gubimo želju jedan dan. Ma, nije politika za Južne Slavene, neki su Južni Slaveni za politiku. To ponajviše vrijedi za one malo sjevernije i one malo zapadnije Južne Slavene. A to si ti, idem obić stražu. Što je? Nešto bih ti rekao. Reci! Ja... Reci! Sada sam ti... Ma nije važno. Ajde, mobi straža. Zašto bježiš od mene? Ja ne bježim ni od koga. Jesi uvijek kada srednem samoga, ti nekamo žuriš, zašto? A zašto mi ti tako često srećeš samoga? A zar je to teško pogoditi? Nije. Pa zašto da bježiš? A mlada se, zaboravaj me, zamis da me uopće nema. Ali sad kad cijela zemlja tone ovom rasulti, ja bi se moj jedan dan biti tvoja. Ja nikada nikoga nisam voljela i neću. Molim te, ne odbacuj me, bojim se da će već sutra biti kasno. Sve što si sad rekla, zaboravit ću istog trenutka. A volio bi da i ti zaboraviš. Pa ne budi okruta. I nema vremena. Znam zbog koga me odbacuješ. Što želiš reći? Znam zbog koga. Pa govoriš gluposti. Ma ne zamjeram ja njoj hvata posne zrake sunca, nego se čudim sebi. Kako možeš sam odratnom ženom u kojoj nikada nije bilo ljubav ni za muža ni za djecu? Ne vrijeđaj! Smije to! Ne dopušta! Ali ona je puna tvoje mržnje! Ona je prava žena. Dok nije vrijedi živjeti i umrijeti. A ti? Pa ti si odratno udariš dok vam nema života. Ista s tvoj mrtvi i neodlučni otac. Tvoje majke i ja smo drugog materijala za odbaj. Mi mijenjamo svijet. Mi smo od krvi i mesa. Mi smo uvijek spremni na akciju. No, ja mislim na dvoru. Hama u kolubi sa svinjama i sa stokom. Mrzim te. A ne, ne mijenjaj se tako brzo osjećaj. Voliš ti mene i te kako me voliš? I dugo će treba da me prevoliš. Već je vrijeme da i ti sad znaš kakva je opusno uzračenje dugoju. Umurno osjećaj ne mogu ti reći gorake. Pa ne budi okrutan, ja te volim. Žalje. Ispani vodež iz kljuna. Ali vodež nikako da ispani.
a onda je golubica sletjela na najvišu granu toga hrasta. Ja sam zamaknuo desnom rukom u kojoj je bio veliki dijamant. Htio sam joj izdišti bodeć iz kruna, ali sam promašio. Ostao sam bez dijamanta, pa golubica je trovo poletjela. Čuo se kako iz njenog grla razlijeze ljudski smijeh. Zadnjih si dana jako ne raspoložen. A zar se može biti dobre volje u svemu ovome? Zemlja nam se pred očima raspada! Zbog čega stalno pričaš u politici? Zbog čega smo prestali razgovarati o naše privatne životu? Politika je naš privatni život, to je sam naš! Ipak, nekada smo razgovarali o drugim stvarima. Mi više nismo ni od nekada. Sjećam se kad si se prije 10 godina proglasio kraljem. Sjećam se dok si knjez bio, dok si zemlju čišćivao. Sjećam se kad si pobjede nizao i od domovine načinio čvrst beden. Sjećam se kad su te se svi bojali. Sjećam se kad si bio drugi čovjek. Sjećam se boljih vremena jednog drugačijeg kralja Maruna i pitam se. Što se to dogodilo s tobom? Zašto više nisi u narodu prije? Još prije nekoliko godina, kad sam počeo gubiti volju za svim ovim, pokušavao sam ti govoriti o svojim osjećajima, ali moje riječi nisu dopirale do tvojeg uma, ni do tvojeg srca. Ti si uvijek, baš uvijek uživala u tome što su kraljica i nikada nisi osjetila gađenje. Meni je sada lijepo biti kraljica i ne znam o kakvom to gađenju govoriš. Dvorski život ima svojih mana, ali je bolje od svakog drugog života. Očito je da me još uvijek ne shvaćaš. Kako da shvatim čovjeka koji je svoju sudbinu ispustio iz svojih ruku? A ja opet ne shvaćam one koji je nikada ne požele ispustiti. Previše razmišljaš, previše govoriš, a da time ništa ne objasniš. Znam, izići ću napolje, zaustaviti prvog prolaznika i dati mu krugu. A on neće imati vremena za razmišljanje. Biti će primorana djelovanja. Ovo vrijeme traži ljude koji djeluju, a ne razmišljaju previše. Iz ovih je rečenica očito da sam ja vrlo senzibilan i pametan čovjek. Ovo je vrijeme jakih ljudi. Ovo je vrijeme glupih ljudi. Tvoja država je trula. Ova država je upravo takva kako su njeni stanovnici. O drugima sudiš po sebi. Nisu svi umorni kao ti. Ljudi su spremni poraditi na svojoj sreći. Boriti se za svoje mjesto pod suncem. Tvoje da ih povedeš bez suvišnih pitanja. Da ih povede? Pa kamo? Ne pitaj kamo, nego na koga. Odgovor je na Mađare. Ne želim ići u rat. Moraš, to je jedini izlaz. Ne nagovaraj me opet. Pokušaj shvatiti moje razloge. Nema tu mjesta nikakvim razlozima. Rat je jedini izlaz. Ja u rat ne želim ići, ne zato što se bojim, a još manje zato što sumnjam u pobjedu. Ne zaboravi da sam ja vrhovni vojskovođa iz poraza i da me se susjedi boje. Ne razumijem. Reći ću. Ja u rat ne želim ići jer mi je rat postao smiješan. Kao što tek zamočeno mladiću se sve dječje igre u samo jednom trenutku postanu smiješne i besmislene. Pita se kako je uopće sve do jučer u njima uživao. Kako i meni rat postao smiješan, kao dječja igra. Taj rat je za nas jedini izlaz i nimalo smiješan. Ne, ne. Meni je sve smiješniji kako vrijeme prolazi. A ne mogu zamisliti sebe da opet sa svojim generalima riječ ozbiljna lica kuje ratni planove. Ne mogu više nikada stati pred svoje vojnike i neposredno pred bitku održati zanosan govor u kojem svake rečenice navijedu riječi poput domovina, pobjeda, neprijatelj, prvo umro bio smijeha, kad mi je pošlo započeti takav govor. Ne razumije. Nije. Tebe je preplavila ravnodušnost. Možda, a možda i nije. Jer i ja za mnogo čim patim i žalim, jednako kao ti za dvorskih sjaja. A za čim ti to žališ? Možda za tobom. Ne razumijem kako možeš žaliti za mnom. Pa ja sam još uvijek živa, još uvijek tvoja. Sve manje živa i sve manje moja. Govoriš poput dvorske lude. Da, da, govorim previše jasno. Mi više nismo od ljuče, a ti više nisi moja. Kako misliš? Pa znam da je kako tvoj ljubav.
Ali ja... Znam, ne prebacujem ti ništa. Draži mi da volim drugog nego da uopće ne voliš. Ne znam o čemu govoriš. Samo, nisam siguran voliš li da ti stvarno ili sebe umanjuješ. Kako možeš? Volio bih da je ljubav, volio bih da me vara zbog ljubav. Volio bih da ti još uvijek možeš voljeti. Kad si nas to vidio zajedno? Pa nikad. Mora da se vješta skrivate po ovom mračnom dvoru. Ali toliko sam puta iz tvojih usta čuo njegove riječi, iz njegovih tvoje. Toliko sličnosti sam otkrio da mi je postalo jasno. Umišljaš, vrijeđaš me. Ja sam uvijek bila vjerna. Jesi, jesi. Uvijek bila vjerna meni i svim muškim gorjanima. Kralj mora vjerovati svojoj ženi, čak i onda kad nema dokaza da mu je vjerna. Napokon dolaze naših pet ruta. Potrudi se da dođu što prije opće. Juče smo i vojnice spavali još tri mađarska sela. Ne znam što čekaju, zašto ne objavljaju za to? A poslije rata? Zemlje ćemo uzeti sve ruke. Nitko neće biti za nas. Još do prije 15 godina živjeli smo u kući od blata. A sad, uz malo sreće, imat ćemo cijelu državu. Samo, gdje moram popuniti drugu kraljevsku obitelj? Krave, da ne pokunjaju. Suviše je zaopten sobom da mislim na nas. Čeri moja, još malo je posjećemo gospodaru. Krave, da ne pokunjaju. Da ćeš i sve po? Sve. Ali, srpi mir je bezopasno. Nitko nije bezopasno. A, tvoja ljubavnica. A morat ću i nju. Ako je ostavim na životu, reći da je smjene došlo zbog prozajeće ljubave i razloga. To je suviše opasno za nas. Jedva čekam da se sruči. Jedva čekam da se dođe. O, dobro večer, plemenita gospođice. Dobro večer, plemenita gospođice. Kojim dobrom dolazite u moje skromno prebivalište? Možda ne dolazim dobro. Onda mi kažete koji je vaš dobro. Možda se ne radi ni o zlu. Sad već postajem radoznala. Dolazim radi posla. Posla? Kakvog posla? Važnog posla. Ali ja sam tek obična dvorska kuharica, ne vidim od kakve vam pomoći ja. Priča se da se razumiješ u ljekovite prave. Pa nešto malo. Priča se da se razumiješ i one druge prave. Oh, ne vjerujte lažnim glasinama. Te glasine su me i dovele k tebi. E pa šteta, izgubit ćete dragocijeno vrijeme. Veća šteta za tebe, izgubit ćeš 200 zlatnika. 200 zlatnika? Pa to je pravo bogatstvo. Mala nesredna žena poput mene mogla bi u miru Božjem proživjeti do kraja života. Nažalost, ti ne želiš razgovarati o poslu. Pa mislim da ste krivo shvatili moje riječi. Znači, spremna si na uslugu. Za vas, na svakom. Te tvoje trave. Moje travke su vam na uslugu. Imate li neku iznimno dobru travu za koju se nikada ne bi posumnjalo da bi zalutala u hranu? Gospodin, moje travke su djelotvornije od sunca. Mogu izliječiti čovjeka od svega. Pa čak i od života. Ono je ko liječi ljude od života, dobročinitelj je. Jer život je patnja, a smrt izbavljenje. Ta nova travka. Predivna je. Pouzdana. Do savršenstva. Reci mi sve o njoj. Sve, do kraja. Ovako. Ne izaziva u bolesnika ni znojenje, ni povraćanje. Bolesnik, tek 2 nakon što je unese u svoje nesretno tijelo, osjeti malu bol, sasvim malu bol i umre. Bez velikih trzaja. Umre tako lijepo, skromno, stidljivo. Daj to, milina. Pa nitko od bolesnika i bliži ne bi mi pomislio da se radi o bilo čemu drugome, osim u volji Božoj. Isprobala si je? O, svakako, na mnogima. Tako nešto sam mi trebala. A sad, da čujem ime osobe kojoj je potreban lijek. Pretpostavljam, bolesnik je Zvora i jako važan. Tko je naš bližnji kojeg treba osloboditi života koji obiluje iskušenje? Kraljica Jelena. Kraljica? Žalim, ali ne bih liječila kraljica. Ali 200 zlatnika se ne nalazi baš svaki dan. A ja volim svoj život i proljeće puno mirisa. Osim toga, odviše poštujem svoju kraljicu, a da bih je uzvisila na nebo za nekih bijednih 200 zlatnika. 300 zlatnika, nije mala svota. Ja volim svoju kraljicu i ne želim je izgubiti ni za što na svijetu. Premda bih po 400 zlatnika razmislila. 400? Huljo, pa to je pljačka! Onda ništa, oprostite što sam vam oduzela dragocijeno vrijeme. Ali i sama znaš da previše tražiš.
Ženo, pa ti si pljačkašica! Nisam. Samo vas želim natjerati da odustanete jer je preopasno. Zlatnike volim kao svoje oči, ali život još više. Drago mi je da se nismo dogovorili. Jesmo, neka bude 400. Pa, kad je već Božja volja... Da se dogovorimo oko detalja. Stojim vam na uči. Imam novi posao za te. Nadam se, ne odbude opasan. Mislio sam da ti nisi od ljudi koji vele rad bezopasan posao. Pa nikada nisam bila budala, ani kukavica. Naposljedku već sam 3 puta radila za vas. Vješto, smjelo i bez tragova. I skup? Da, ja sam najbolja i najskuplja trvačica u zemlji. A vi ste pametan čovjek i znate da je kod takvih stvari nepromišljen škrtaj. Puno pričaš! Jedino što me zanima je to jesam za novi posao nisi. Spremna sam, recite im. Trpim. Kraljev sin. Da, on. Veliko ime i veoma velik rizik. I velika cijena. Kada? Za tjedan dana, ali bez tragova. Budite bez brige, imam dobar prašak, bolji i džavu ne bi napravio. Budi oprezni. Kao ovo. Opet jedna odvratna noć pred nama. Bolje da je pred nama nego iza nas. Koliko je samo vojnika pred kojima še nije jedna noć. Jednoga će dana na ovom mjestu stajati neka druga dva stražara i izgovarati ove iste riječi. Nadam se da to neće biti tako brzo. Pa ja se nadam da će to biti što prije. Žurice među crve. Pa u zadnje vrijeme zgadio bi se ovaj dvuk. Sve ove velike glave dok se bore za prijestolje dok država propada. Svi bi htjeli biti kraljevi, ali duši su konjišna. Ti nikada nisi zadovoljan. Takva ti je valjda i narav. Ja bih se ubio da sam na tvojom mjestu. Da se zaboravio na vrijeme kad smo bili u vojnom logoru, na kiši, na suncu, na odvratnoj hrani, s bolesnim konjima i nesprsno glupnim vojnicima. Onda smo zavidjeli stražarima stvora. Tada smo bili sretni. Tada, valjda hoćeš reći sada smo sretni jer sada smo na dvoru. Ne, tada smo bili sretni jer smo tada sanjali dvor. A sad kad živimo taj svoj sanjani san, nismo više sretni. Jedino je kralj nalika čovjeka. On je pošten vojnik staroga koga. Samo mi se čini da je u posljednje vrijeme izgubio volju za svim. On je bio prije tako odlučan i moćan. A priča se da je Grgur, prije nego što će postati kraljev savjetnik, otrovao svog prijatelja. Šuti! Zašto da šutim? To svi govori. Pa to svi hoće. Hoće čut prime riječi s njim i usta, a kad ih čuju ode glava. Čudno je umro i kraljev stariji sin. Od bolova u trbuhu. Bio je jak, hrabar, ali ne kao njegov mlađi brat. Ljudi na dvoru imaju lošu probu, koji hrana im nije baš neka, a mi smo im nekad zavidjeli. Ma nije me briga za njih i ne zanima me tko koga ni radi čega. Mi nismo u prvom redu, a na dvoru smo. Najvažnije je živjeti na važnom mjestu kao nevažan stvor. Imaš ti jednog kosa pokositi. Neće, beznačajni smo. Ne sviđa mi se ovo što vidim u zadnje vrijeme. Ne sviđa mi se ovo što čujem, a ne bih htio čuti. Bojim se da će nam u očima pročitati ono što su naše oči vidjeli. Ti ne bi bio ti da me svaku večer ne zaplašiš tvojim crnim slutnjama. Dao Bog da su ove slutnje bez razloga. Kao takvi kao što si ti, jednog dana raznošćuje se intelektualci. E sad, u 10. stoljeću nakon Krista znam što znači riječ intelektualac, naljutio bi se na tebe. Kome je riječ? O Jeleni. Kada? Sljedeći tjedan. A ti, tko i kada? Trpim jer isto sljedeći tjedan. Grgur želi da kralj ostane bez nasljednika. A onda će zemlja ostati bez kralja, pa će se on okrunuti. S druge strane, Dora radi na svoju ruku, bez dogovora s ocem. Ma svi su poludjeli, pobijat će se međusobno. Na kraju će dvorski konjšar postati kralj. A pa što nas briga? Što se više mrze, više ćemo zaraditi. Bojim se da u tom kolu nadleti naša glava. Mislim da je vrijeme da o svemu dobro razmisli. Što hoćeš reći? Zemlja se raspada, a lešinari se bore za vlast. Poslo je prevruće, pokupimo novce koje smo do sada zaradili i bježimo. Pa kamo? Bilo kamo, u neku zemlju koju svaki gmaz ne misli da je sposoban za kralja. I zar da se odreknemo ovako dobrih poslova? Moramo, jer ako bi ispunimo zahtjeve naručilaca, u kraljevskoj obitelji će se dovoljno pasti 2 glave. A to ne može proći bez istrage. Možda si u pravu, ali... Bez ali, svati nas, dvije smo sljedeći na redu. Poslo je prevruće, pokupimo novce i bježimo još noćas. Dobro, poslušat ću te ovaj put. Iako već sada znam da do kraja života neću prežaliti onih 400 zlatnika.
zašto su sinoć kuharice pobjegle s dvora? Zašto kažeš pobjegle? One su slobodni ljudi. One su jednostavno otišle. Ali se prije toga niski nisu oprostili. Šta ko ni prvi napuštaju brod koji tone? Čeri moja, što se tu događa s tobom u zadnje vrijeme? Ne znam o čemu govorim, Tomče. Već danima ne ideš. Zaključavaš se u svoju sobu i ne izlaziš iz nje. Prema slugama si postala otresna. Promijenila si se u nekoliko dana. Reci nam što ti je da ti možemo pomoći. Ništa, ništa ne reći. A za svome ocu nećeš reći istinu. Pričajte o drugim stvarima, o politici, o Bizantu, o Bugaru, mene puste na miru. Neko te pobjedio. Malo vas ne znate da voci o meni. Jedan trgovac mi je pričao kako na istoku imaju konje dva put brže od naših, znatno izdržljivije i sposobnije. Stanovit način može se reći kakva konja jašeš, takav si čovjek. Pa ti, mladiću, više cijeniš konja od vonogog i razumnog konjenika. Zato ljudi do tebe drže manje od žubatog konjskog lika. Na svijetu nema ništa ljepše od konja. U njima je snaga, brzina i plemenitost. Kad bi se tvoj otac brinuo za državu, koliko se ti brinješ za konje, lako bismo isplivali iz ovog blata. Kad bi tvoj otac bio pravi kralj... Ma ne počini opet. Mene boli želudac. A ne mogu misliti na politiku dok ne prođu u ulož. Ti uvijek imaš isprit. A vi se majko uvijek spremni prigovarati, jer sami prigovore ne podnosite. Meni se nema što prigovoriti. Ja sam kraljica, a ne kralj. Vi ste prvo žena, a tek onda kraljica. Ja sam najprije kraljica, a tek potom žena. U početku su svi bili djeca. Od djeteta postala poželjna djevica. U dva osmijeha, dobro udata ženica, a sad nezadovoljna kraljica. No što da su ne vidim kraj vaših pretvaranja, jer mama nazire još mnoga lica. Kakva nova lica? Pa, krčmarica, udovica i ubojica. Ti si stvarno obična luda. Zašto se ovog čovjeka ne izbaci iz dvora? Samo nas svijeđa, a vi mi kralju to dopuštate. A izbacit ću ga tek kad počne govoriti poželjne stvari. Odavno bi moja smiješna lešina s ovog voda pravijek otplovila da hranu svima na kušnju ne dajem. I oprostite mi, na životu ostajem. Govori gluposti, si mu umiru od životinskih bolesti, a ne od zatrovane hrane. Nadam se da u pravu ste, mlada guša. Jer svakom je čovjeku teško živjeti, kad zna da mu bližnji želi namijeti smrt. Tješi me samo to što moj osjećaj kraljevo plemenito u srcu poznaje. Toliku si je slobodu ovoj lakrdijaš uzeo da se već s kraljem uspoređuje. A to je zato što više ne obavljaš svoj posao kako treba. Odavno si morao nešto učiniti. Boli me želudac. To sam već rekao. Ma sve si ti već rekao, ništa učinio. Ma rat, ljudi, rat nas čeka. Što je bilo? Mađarska vojska je objavila rat. Nemoguće. Moguće, stigao je glasni s objavom rata. Ali zašto? Što će mi taj rat? Pa kad dođe dobiti, onda ih pitaj. S kojim pravom nas napadaju? Pa žele nas uropiti i opljačkati. Znači, napadaju nas bez razloga. U moju zemlju diraju otimači. Ne znaju oni koliko će ih to skupo stajati. Rat nisam želio, ali ga prihvaćam. Obranit ću svoje kraljevstvo. Tuđe nećemo, svoje ne dam. Trpi mire. Ovo će biti tvoja prva bitka. Zapovjedat ćeš jednu godinu. Zar ću ja morati? Pa svakako, pa nisi žena. Grbura, odmah naredi da se osedlaju konji. Odmah polazimo na granicu. Bitka se mora voditi u Mađarskoj, a ne na našoj zemlji. Idemo! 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 Thank you.
Ništa vaših boraca ne primjećuje. Ipak, nadam se da neće doživjeti te godine. To vječno traganje za kremama i mliječnim travama to bi ubilo. Ne sumnjam, već sada ti ništa ne polazi za rukom, a kamoli kad dođeš u moje godine. Čudno je to da njena kraljica ne želi sa svetom škarca koja najljepši dio njena tijela. Previše si pametna za balavu djevojčicu. A vi debela da su zrelu ženu. Ne bih rekla. Nikada nisam pogriješila, ništa propustila. Moj život je dobro proživljen. Pametni ljudi računaju sa letek posljednjeg dana. Kad je rat, svaki je dan posljednji. Vrijeme tako skoro prolazi. Možda je danas dan odluke. Možda je danas posljednja bitka. A mi ništa ne znamo. Nijedan glasnik ne dolazi do nas. Nijedan glas ne stiže. Tješi me samo to što znam da loše vijesti brzo putu. Možda je do bitke već došlo? Mi ništa ne znamo. A valjda ćemo pobijediti. Što ti misliš, Suda? Hoćemo pobijediti? Malo ćemo ako ne izgubimo. Bićemo bar tri. U ovom slučaju problem će nam biti riješen. Voljela bi da sam tamo. Da i od moje ruke zavisi pobjeda i od poraz. Ti, mlada dama, tako govoriš, mada ne misliš. Na krvavom vojnom polju nije kao na kraljevom dvoru lako. Nekada sam i ja ratnik bio. Prije nego što sam poludio. Sad ludo da hvalit mogu što ne šalje mačem ljude mogu. Da si pravi muškarac, bio bi s vojskom, a ne sa ženama. Dok Sloveni i Mađari ratuju, samo dvije dvorske lude u svoje mačeve ne diraju. Istina ova višom nam rađa, kad bi svi ljudi lude postali, svi ratovi bi zauvijek nestali. Jedva čekaj sve što prije prođe, da opet mogu mirno spavati. Sinog, što još dugo neće biti, dakle rata ne mora vi nastupiti. Nama koji znamo previše, ta dva staja teško je razlučiti. Kako ste sinoć spavali? Nikako, nija. Čekam tamo tvoje. O Bože! Pa izađe pred ratnike. Što je bilo? Pobjedili smo, pobjedili! Pobjedili! Vojska je ostala sat javanje za nas. Mi više ne izdržavamo i prašili, pa smo uzeli dva konjene i smjeri ih jahali. Odnogli smo Mađare do konjena. A Marun? Žije i zdrav. Ostao je prvoj crkvi na koji je naišao. Rekao je da doći za nama kad se očisti od grijeha. Trebala si vidjeti mog oca na bojištu. Borio se kao lop, ljudi su za njim išli u zanosu. Trebala si vidjeti mog oca s mačem u ruci. To nije bio najumorniji čovjek zbora. To je bila zvijer pred kojom su svi bježali. Bio je i najviše neprijateljske redove kao od žale. Čućeš našu vojsku kada dođe. Svi pjevaju pjesme o kralju Marunu. Samo nekoliko dana nastalo je već pet pjesama o mome tati i svaki vojnik zna na pamet. Ljudi ga štuju, ljudi ga vole, ljudi ga se boje. Njegova ličnost opet ima kult. Mađarska spremišta bila prepuna. Zlata je bilo više nego što ste se usnu mogli naraditi. Naša zemlja je spašena, mi smo bogati. O gospode, kako sam radosna, kako je lijepo biti bogat! Ali, kada je bitka završila, kada je sve prošlo, otac je opet postao onaj otprije. Pun mržnje na neprijatelje saslušavao je ratne zarobljenike, jedino mu se vratila ona njegova bezvoljnost, ono njegovo staro stanje. Čuđen je svi u nas, pustio zarobljenike na slobodu, a nama naredio da se vratimo u domovinu. I onda, čim je naišao na prvu našu crkvu, tražio je svećenika i molitve se dao, a nama naredio da ga ne čekamo. Njegov sluga mi je pričao kako je izgubio san, čim zaspi javlja mu se golubica s bodežom u kljunu i to ga budi. Golubica s bodežom u kljunu znači samobojstvo, što je besmislica. Nakon pobjede, nitko se ne ubija. Bojim se da će kralj opet prijeći na sedative. Ma najvažnije je da smo pobjedili, još ne mogu doći k sebi od sreće. Do prije samo par minuta strahovali smo i pomišljali na najgore. A sad, odjednom, predivne vijesti. Velik pljen, svi živi i zdravi. Probiti tako kirovit pojam. Ma od uvijek sam ja govorio da rat najbolji izlaz za našu zemlju. Ma to sad je potvrdilo. S pravim usmjerenom društveno-političkom akcijom rezultat ne može izostati. Na licu ste vidi da si
nezadovoljan. Ma kralj me brine, opet je postao heroj. Heroj koji se još uvijek moli za oprost grijeha. Nikad nisam shvaćala tog čovjeka. A ti? Uvijek. Zaista? Da, zaista. Diviš. A samo ponekad. Prezirengar ima dušu djeteta, a snagu lava. On nikad mi nije moglo pas na pamet kako je on takav mogao postati kralj. A opet da sam gledala bojno polju, učinilo se da samo on može biti kralj. A sada? Što misliš sada? Da moram oduzeti krunu. Da ta kruna meni pripada. On je loš kralj kad je mir. Svi ga vole, opet. Prekrećemo tu ljubav mržnju? Kako? Biće teško. Imaš kakav plan? Imam. Kaži? Još nije vrijeme. Pa zar od mene skrivaš namjere? Ne. Onda kaži. Bolje je za tebe da ne znaš sve moje planove. Vrijeđaš me kad predamnom nešto tajiš. Ma ne vrijeđam te, samo te želim mirne snove. Zašto ti namjere toliko opasne? Nisi odgovorio! Ma sve se zapetljalo sam u pobjedu. Ona odrešla je veličanstvena, blještava. Želio sam pobjedu, ali drugačiju, tešu. Pobjedu ako koji vojnik mrzi rat i vojskovođu. A dobili smo pobjedu i heroja. Prijatelji, prošlo su već 3 dana od našeg povratka iz rata, a pobjednički zanos nam nesmanjenom snagom bukti u grudima. Istina, naš kralj se još uvijek moli za oprost grijeha, koji prema mom mišljenju nije potreban. Jer ubiti neprijatelja nije grijeh, već plemenito djelo. Ako ga nema, bez njega se može. Slavite znamo i sami. Prijatelji, pobjedili smo protivnike. Opet je svjetla budućnost pred našom perspektivom. U ime dana koji su prošli, u ime dana koji dolaze, ispijmo pehar i čast naše veličanstvene pobjede. Živjeli! Živjeli! Zašto već jednom ne dođe? Što ja znam zašto? Ovaj je dobio napad u božest. Aj, biti ga iz normalna. Vrijeme da ovo završi. Da Saraj sve je išlo prema planu. Jedva čekam da se oslobodimo Maru i da postanemo. Nažalost, to neće biti onako brzo kao što je planirano. Zašto? Opasno mi je kraljeva se za nas u zemlji osviša. Što da radim? Očekaj! Ne mogu više! Moraš, nime nije lako. Godine očekam! Stipno se još neću mjeseći, neće više gotovi. Veselje je ovo zaista krasno, samo ne vidim zbog koga je tu. Pa mi još uvijek ništa nije jasno. O ludo, previše pričaš! Šuti, pleši! Pleši! Marune! Ne dodiruj me! Što je ovo? Pitao sam što je ovo? Slavim! Slavite! Svi poginuli vojnici još nisu ni pokopani. Vi slavite svoj život. Umjesto da oplakujete njihovu smrt. Pođi za mnom! Ali ja! Pođi za mnom! Slavite! Slavite! Pođi za mnom! Što je ovom, znam da je jako blizu.
Koji me đavo tjera da s tobom uopće pričam? O danas ne razgovaramo. Govorili, ne govorili, isto nam se piše. Zvao si me? Zvao sam te. Zašto? Saznat ćeš. Tako si čudan zadnje vrijeme. Grgure, reci mi zašto si izazvao Mađare? Odakle to? Zašto si natjerao Mađare u rat? Ma ne znam o čemu pričaš. Znaš. Kad sam saslušavao mađarske zarobljenike, saznao sam da si slao našu vojsku da pali i sela uz granicu. Mjesecima si to činio. Bez mog znanja i bez moje privole. Zašto, Grgure? Za nas je taj rat trebao. Za nas je taj rat došao kao da s neba. Do juče se zemlja raspadala, a danas smo bogatiji nego ikad prije. Ja sam se onako divljački borio. Jer sam mislio da nas Mađari napadaju bezrazložno. Ja sam imao snage za pobjedu, jer sam mislio da je Božja pravda na našoj strani. Ja sam mislio da branim domovinu, da se branim, a ne da napadam. Pa ti jesi branio svoju zemlju, jer da nije bilo ovog rata, sve bi otišlo na đavo. Nisi trebao to učiniti. Zbog tebe mi se grade svi moji vojnici, okrutni otimači, razbojnici. Tako lako su ubijale mađarsku žene i mađarsku djecu. Otimali su žito iz spremišta, s mojim imenom na ustima. Ja sam proklet. Cijeli moj narod je proklet. Kad sam saznao da smo obični pljačkaši, zaplakao sam nad samim sobom. Zaplakao sam zbog zvijeri koja se rađala. To su bile najgorče i posljednje suze kralja Maruna. Pa zašto sve tako crno gledaš? Narednih 5 godina možemo biti veseli, sretni, pa raduj se pobjedi. Pobjedi? Kojoj pobjedi? Zar si toliko glup da ne vidiš da smo poraženi? Mi smo izgubili bitku sa svojim želucima. Zbog trbuha smo pogazili ono malo čovječnosti što je ostalo u nama. Ti pričaš o pobjedi. Ejste progovara vječni nezadovoljni. Uspio ti očustiti zemlju, uspio ti je postao prvim kraljem, i to ti nije dosta. Kralj ili knjez? Knjez ili kralj? Gdje je razlika? A ti si prvi kralj! Prvi? Pa svi žele biti prvi. Zašto? Što to nema drugi, a da prvi ima? Po čemu je prvi vrijedio trećeg? Ma ljudi su glupi. A ni ja nisam mnogo bolji, jer sam postao običan pljačkaš. A morao spati svoju zemlju, sve ima svoju cijenu. Da ja nisam natjerao Mađare na rat, ostao ti Marune i bez krune i bez života. Ovako sam ostao bez čiste savjesti i bez neokaljana imena. Pa što si htio? Vlada zemlju biti čist, nevin, bez grijeha. Ne može to, Marune, ne može. Svatko mora ponijeti svoj dio prljašanja duše. Samo tako se vlada, tako nikako. Želio se biti iznad nas, čist i pred sobom i pred drugima. Napokon si ti zagazio prljaštvo. Napokon si ti krenuo pute koji vodi u pakao. U kolu su s ljudima koji si prezirao. Baš me zanima koji je tvoj sljedeći zločin. Moj sljedeći zločin si ti. Kako misliš? Mislim da mogu. Nemoguće, kako možeš? Mogu. Kralj, ali ja vas volim, ja vas štujem. Ne moli me uzalud. Nijema milosti ni za sebe. Pa ja spreman sve učiniti za vas. Biću vaš pas, poštedite mi život. No dosta priči. Straža, straža. Ne, milost. Dopustim da kažem oproštaj njima novog. Negativac sam bio, ovo mi je kraj. I svima što vesele se poraz mom poručujem. Potkupit ću svetog Petra. I preko 10 spletki doći u raj. A sad, zbogom gledaoci vjerni. Avaj, avaj, avaj. Za sad vremena biće pogubljenje. Sve generale si upoznao s mojom odlukom. Jesam. I što kažu? Ništa. Šutaj, pokoravaj se vašoj odluci.
Kako je raspoloženje mojih stražara? Dobro. Smatraju vas pravim vladarom i vjeruju da je ispravno ubojstvo. Ako itko izrazi sumnju u to, bio vojnik ili general, pogubit ćete ga zajedno s drugim. Vaše veličanstvo, dogodilo se nešto strašno. Neko se zauzeo za Grgura. Još gore, pokušao ga osloboditi. Je li uhićen? Jest. Ubijte ga zajedno s Grgurom. Ne čekajte Zoru. Ali ona je... Bez pogovora, ko pokuša osloboditi izdajicu, i sam je izdajica, i mora odmah umrijeti. Riječ je o djevojci, a ne o muškarcu. Hoću reći ženskog iz stola. Ma zakon je za sve jednak. Ubijte i nju. Ali ona je... Dosta priče, ako ti je glava draga. Ma ne zanima me tko je ona. Idi, izvrši zapovijed. Neka se s mjesta pogubi naš najveći izdajica, djevojka koja ga je pokušala osloboditi. Svima reci da je kralj naredio da i nju pogubi. Idi sada! Misliš li da sam surov? Ne, kralj. Misliš li da sam pravedan? Odovi je kralj. Da si na mom mjestu, da li bi postupio kao ja? Ja sam tek običan čovjek. Svi smo mi obični ljudi. Dakle, da li bi postupio kao ja? Dao bi ubiti Grgu. Na nju? Mislim, na nju ne bi. Zar ne smatraš da je Grgurova kći jednako zla poput svoga oca? Da, kralj, zla je. Pa, zašto onda kažeš da je pogrešno što sam naredio da i nju pogubi? Ali vi niste naredili da i nju pogubi. Kako nisam? Pa, svi Grgoru bliski ljudi su pod vašom stražom. Nitko ne može doći na nju. Pa, tko je onda djevojka koja ga je pokušala osloboditi? Bojim se da ne griješi. Koži! Strah me reći! Koži! Vaša kći! Što? Bojim se da ste u smrt poslali vašu kćeru. Bože, Bože, gledajte nebesa, što se događa kad dobar čovjek zao postane. Ja sam ubio svoje dijete. O, Katarzo, Katarzo, dođi mi što prije, dok se od života nisam rastao. Nešto, sine. Sine! Pa ne gledajte me tako. Zašto me prezirete? Napolje. Pa svi napolje. Ti ostani. Reci mi, ludo, što misliš o mene? Ti znaš sve moje misli. Baš zato, kaži. Nisi trebao biti Grguri. Zašto? Zato što je on bio dostojan, a ti nisi. On je bio bolji savjetnik nego ti kralj. Meni se sve zgadilo. Znam, ja te razumijem, ali te ne opravdavam. Kuna je lijepa samo za onoga koji ne nosi. Ja sam to želio. Nije važno što si želio. Važno je što si učinio. Još dok smo se kao djeca igrali po šumama, još tada slušao svoje nestalno srce, tražeći osjećaje i tražeći iskrenost od ljudi koji su davno zaboravili značenje te riječi. Nisi se smio baviti politiku. Životinske poslove gledaju ljudskim očima. Za ovo ludo stanje u zemlji
i rat s Mađarima, samo ti kriv, Marine. I niko više. Baš kao sve zasluge za ovaj sramotan poraz idu na tvoj račun. Dok si kraljevao i obavljao poslove kako valja, Grgur je bio dobar podanik. Zato i dogurao do najviše dvorske časti, dvorskog savjetnika. A tek kad si postao na očigled sviju nas, umoran od svega, tek tada je Grgur krenuo se protiv tebe. Nagonski, jer je vidio da s kraljem nešto nije u redu i vidio je da se kraljevstvo srljao propast. A ti iz tog čovjeka da ubiti. Sad te svrdi mrzim. Žena, sin, Dora, pa čak i ja, jer si počeo ubijati. Zaboravio si još jednu osobu koja me mrzi više nego svi vi zajedno. Više nego mi. Pa ko te može mrziti više nego mi? Onaj mladić što je prije mnogo godina došao na dvor, sa velikim srcem i vjerom da će biti kralj i čovjek isto dobro. U jednom tijelu nema mjesta za dvojicu. To sad zna Ilin. Uprljan sam krlju. Gadim se sam sebi. Ja sam ubio svoje dijete. Život mi se gadi. Ljudi mi se gadi. Zrak mi je odura. Sve riječi mi se čini suvišnjima. Srami se pogleda uperenih u mene. Ja više nisam onaj isti. Uprljan sam krlju. Uprljan sam krvom. Reci mi, Ludo, što da učinim s krvavim rukama? Ko peri? Neću ti reći. Kako? Neću ti reći, zato što mi je stalo do tebe više nego mi zajedno. Sjećaš li se drevnog običaja na dvorovima starih knezova? Ne želim ga se sjećati. Ta davna vremena knjez bi, kad osjeti da je star i bolestan, da ne može više. Knjez bi tad pozvao svog najvjernijeg slugu i zapovjedio mu da ubije svoga gospodara. Ludovića. Dobro da je zaboravio. Zaista Ludovića. Zahvaljujući njemu, svi slavijski vladari su umrli na nogama. To činu samo teško bolesni vladari. Pričajmo o drugim stvarima. Ja sam bolestan. Govoriš glupost. Ja sam iznutra na grižem. Mene sve boli. Svaka riječ, svaka misao. Ma mene boli ovaj svijet. Ne gledaj sve tako u crtu. Nijednog našeg kneza, neprijatelj, nije vidio kako umiri. Samo najvjerniji sluga bio je svjedok smrti. Zašto sa mnom pričaš ovdje? Zato, Ludo, jer si ti moj najvjerniji sluga. To je bilo davno, ona luda vremena. E, vremena su uvijek luda. Uzmi ovaj bodeš. Ne traži to od mene. Ja sam prljav od krvi. Pomozi mi da se operim. Ja te poštujem. Ja te volim. Baš zato. Uzmi ovaj bodež. Pomozi svome kralju da kao čovjek ode s ovoga svijeta. Najjedniji moj čovječe. Ne gubimo više vrijeme. Jednog dana ovo će se harakiri zvati. O nemoj Ludo, nemoj za mnom plakati. Smrt kraljeva života, sršetak je i drame, a uskoro će nas epizodiste progutati carstvo tame. S Bogom gospodo i čuvajte svoje dame. Polić. Maja Mikojević, Rasvjeta Marin Protuđev, Mali od Astora, Marijan Petričišić, druga trovačica, Ines Krakan,
prva trovačica Krunoslava Marija Buntić, drugi stražar Josip Protuđev, prvi stražar Domogoj Jevlagić, Katarina Kraljeva kći Magdalena Malić, Dora ćer gorskog savjetnika Anđa Stipić, Krpimir Kraljev sin Branimir Ećimović, Luda Vlado Mihojević, Grgur gorski savjetnik Dražen Šimić, Jelena Kraljica Marija Rozić i na kraju Marun Kralj Ilija Jurčević. Pozdravite još jednim velikim pljeskom. Zahvaljujem vam što ste ih posjetili i svojim dolaskom dali podršku premijerno izvedbi ove predstave te dramskoj sekciji dali poticaj za budući rad.